U nastavku o političkim temama nema dogovora Bošnjaka i Hrvata o izmjenama izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Zbog čega je to tako, pitamo našeg kolegu Juricu Gudelja, kojeg pozdravljamo u Mostaru. Jurice, dobro jutro. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste se odazvali i što govorite za jutarnji program Radio Televizije Republike Srpske. Evo dakle, rekoh, pregovori u Neumu možemo reći bezuspješno završeni. Odnosno, kada slušamo gospodina Izetbegovića, dogovor samo što nije. Gospodin Čović kaže da nije ništa mnogo učinjeno. Vaša ocjena, procjena, šta je u stvari istina i zbog čega opet nove zavrzlame? Dogovor je daleko. Dogovor o reformi izbornog zakona i dalje daleko, međutim ono što je dobro da se po ko zna koji put da se zapravo razobličuju političke pozicije na kojima stoje predstavnici bilo stranaka, evo u ovome slučaju i lideri konstitutivnih naroda. Dok hrvatska strana želi i pokušava provesti presude Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i presude Europskog suda za ljudska prava, dakle presude Ljubić, Sedić, Finci, Zornić, Pilar i tako dalje, bošnjačka strana pokušava reformirati državu u Bosnu i Hercegovinu na način da želi nametnuti priču o potrebi reforme, odnosno sužavanja nadležnosti Federalnog doma naroda. Ta priča, to je ta tema, reforma Federalnog doma naroda, ona uopće nije predmet niti jedne presude. Dakle, to se sve radi samo zato da bi se zadržao status quo, misleći da će zadržavanjem statusa quo ući se u novi izborni ciklus po postojećim manjkavim pravilima koja će onda omogućiti da bošnjačka politika i narod koji će dati svoje glasove izbace jednostavno Hrvate iz političke arene u federaciji, dakle, praktično ih dekonstituiraju. To su providne igre, providne priče, to nije ništa novo, to je nešto na što poglavito u hrvatskoj javnosti u Bosni i Hercegovini upozorava se već godinama da će se dogoditi i to je ono što vidimo da se pred nama događa. Ono što je važno za naglasiti, prema mojem mišljenju, je da su međunarodni dužnosnici, uključujući i Venecijansku komisiju, pogledali prijedlog reforme izbornog zakona koji su ponudile stranke Hrvatskog narodnog sabora i utvrđeno je kako nema ništa sporno u tom prijedlogu, kako nije u suprotnosti ni s jednom odlukom suda u Strasburu. Dakle, riječ je o prijedlogu koji neće napraviti nove probleme, a provodi i sve presude. Je li taj prijedlog dobar? Nije li dobar? Može li biti još bolji? To bi sada trebalo biti nešto o čemu bi se trebalo razgovarati. Međutim, u načelu on provodi sve presude. Dok s druge strane, nismo vidjeli ni konkretan prijedlog reforme izbornog zakona, što više vidjeli smo priču samo o reformiranju Doma naroda, što je samo jedan od modusa kako dalje kupovati vrijeme. Da, Jurice, kao što i sami rekli ste, nema ništa sporno, ali nema ni dogovora. Evo i sam gospodin Fahrudin Radončić je rekao da prijedlog zakonskog rješenja može samo dodatno da usložni i onako komplikovane odnose između Hrvata i Bošnjaka. Nema dogovora i dogovora će teško i biti jer čini se kako svo ovo vrijeme mi razgovaramo o različitim stvarima. S obzirom na to da često koristeći iste riječi imamo sadržaj, potpuno različit sadržaj pojmova koji stoje iza tih riječi. Dakle, ono kako ja vidim stvari je da hrvatska strana pokušava nekako doći do funkcionalne Bosne i Hercegovine s obzirom na to da Hrvati žive posvuda u Bosni i Hercegovini, nemaju jedan kompaktan teritorij koji bi eto sada uzeli i razvijali, nego su raspršeni posvuda i onda je cilj, logičan cilj takvoj politici da ima funkcionalnu državu u Bosni i Hercegovini na svakom dijelu njenog teritorija. S druge strane, čini se isto kako bošnjačka strana pokušava pretvoriti Federaciju Bosnu i Hercegovinu u unitarni entitet pod vlastitom političkom dominacijom. I kad se na tim osnovama uđe u razgovor, onda je teško o bilo čemu se dogovoriti jer jednostavno se ne razgovara o istim stvarima. Možda se koriste slične riječi, ali svaka strana ispod tih riječi ima različit pojmovni sadržaj. S jedne strane. S druge strane,
ovo je Bosna i Hercegovina, svi mi koji živimo ovdje znamo kakvi su politički odnosi i očekivati da će netko svojevoljno se odreći mogućnosti izbora, pa i članova predsjedništva, popunjavanja bošnjačkog, srpskog i kluba ostalih u Federalnom domu naroda i evo umalo trećine kluba Hrvata u Domu naroda Federacije. Dakle, bošnjačka politika tog se neće nikad svojevoljno odreći. Znači, samo ako ju se natjera, a natjerati je može međunarodni faktor da se tog odrekne. Međutim, i to je jako teško očekivati s obzirom na to da je međunarodni faktor i omogućio bošnjačkoj politici da ima pod svojom kontrolom evo ove sve institucije koje sam malo prije nabrojao. Tako da, bez međunarodnog faktora i njihove još snažnijeg prisustva, ja pozdravljam ovaj njihov u ovoj fazi snažan angažman. Međutim, to je nedovoljno. To je nedovoljno i ako žele da BiH funkcionira, u prvom redu oni moraju napraviti pritisak na politiku iz Sarajeva. Što se tiče srpske strane, u cijeloj ovoj priči jasno je rečeno, Milorad Dodik je to ponovio nebrojeno puta, evo i ovih dana, nedvosmisleno je rekao, napravite dogovor u federaciji, srpski politički dužnosnici će doći i izglasati ovaj zakon. Podržati, dakle, reformirani izborni zakon. Dakle, problem je uistinu, ja s tim slažem, uistinu u odnosima Hrvata i Bošnjaka u federaciji preko izbornog zakona trenutno odlučuje se u kojem će smjeru ova država, hoće li ona biti država triju u svemu jednakopravnih konstitutivnih naroda ili će to biti savez dvaju teritorija. Republike Srpske pod srpskom dominacijom, federacije pod bošnjačkom dominacijom i onda Hrvati ostaju neto više. Jurice, na osnovu čega onda gospodin Izetbegović kaže da je stvar gotovo riješena i vjeruje da će u stvari biti tako na pregovorima za desetak dana u Sarajevu i to bez učešća međunarodnog faktora za koji vi sami kažete da je ključan u ovom procesu? Nitko sretniji od mene ne bi bio ako bi se postigao dogovor koji je održiv i provodiv. Međutim, poučeni prethodnim, možete slobodno reći ovdje kod nas, cjeloživotnim iskustvom, nema nitko ovdje razloga biti optimist da će se netko nešto dogovoriti. Ovo je takva zemlja, takvi su odnosi i ono, dogovor kad se o bilo čemu postigne jedna polovina društva, nastoji ga sabotirati, osuđuje i proglašava izdajicama one koji ste dogovorili. To je jedno bolesno okruženje u kojem, nažalost, mi živimo i koje trebamo naša generacija, ali i bojim se generacije koje dolaze da će se boriti sa rješavanjem tih problema. Ovo je vrijeme spinova. Dakle, svi se sad tu nekako i pokušavaju prikazati kao da su oni nešto tu profitirali u cijeloj ovoj priči. U ovim pregovorima, ja ne znam na čemu, hoću reći zapravo da ne znam na čemu Izetbegović temelji svoj neki optimizam. Ja bih volio da ovo bude u pravu. Uistinu bio bih sretan da bi se dogovor postigao i da se kao društvo bosansko-hercegovačko, tri društva i jedno u cjelini društvo, da se odmaknemo od ovih problema o kojima već godinama pišemo, evo čak i neki 15-20 godina neprestano izborni zakon tema, barem u hrvatskoj političkoj javnosti. I ja mislim da se rješavanjem tog pitanja, dakle pitanja demokratskog izbora legitimnih političkih predstavnika, da ćemo tek tad stvoriti preduvjet za bavljenje bilo kojim drugim temama. Mnoštvo je vrlo važnih tema oko nas, međutim zbog teme izbornog zakona, barem ovdje u federaciji, jednostavno ne uspijevamo se baviti ničim drugim. Prevažna je tema i ja, evo, bio bi zaista sretan kad bi Izetbegović bio u pravu i kad bi dogovor postigao. Jasno, bili bi svi mnogo srećniji da pokažemo zrelost na kraju krajeva kao društvo. Krajnje je vrijeme i da se bavimo mnogo važnijim temama koje će nam doprinijeti boljem i životu i suživotu. Jurice, još samo da vas upitam, polovinom februara Hrvatski sabor, šta mislite šta će hrvatski zvaničnici, odnosno hrvatska javnost, kakav će stav zauzeti kada govorimo o izbornim reformama? Da,
19. veljače je plenarno zasjedanje Hrvatskog narodnog sabora na kojem će sudjelovati svi izabrani i imenovani politički dužnosnici hrvatskog naroda. Dakle, svi oni ljudi koje je hrvatski narod izabrao na bilo koju dužnost, dakle od općinskog vijeća pa do državnog parlamenta, doći će u Mostar i raspravit će o tomu što učiniti koliko se u izborni proces uđe po postojećim manjkavim izbornim pravilima koja omogućavaju pojavu fenomena Komšić i njegovo spuštanje na razinu Doma naroda, odnosno bošnjačko ovladavanje klubom Hrvata Doma naroda Federacije BiH. Pred sabornicima će biti vrlo teške teme, vrlo nezahvalne teme. Oni će zapravo morati tu odlučiti što će hrvatski narod učiniti, kako će se odrediti prema državi Bosni i Hercegovini. S obzirom na to da u Bosni i Hercegovini žive tri konstitutivna, dakle suverena naroda koja su državotvorci ove države i ustavotvorci ustava po kojem država funkcionira. Hrvatski narod će morati odlučiti što sa sobom, to je Hrvatski narodni sabor, će morati odlučiti što s hrvatskim narodom. Hoće li hrvatski narod ostati dijelom Dejtonske Bosne i Hercegovine, hoće li ostati dijelom Federacije Bosne i Hercegovine ili će Hrvati biti prisiljeni ući u reorganizaciju države Bosne i Hercegovine. Možda čak i unilateralno, možda čak i usprotivljenje međunarodnog faktora. Međutim, kao suveren i samosvjestan politički narod ne mogu dozvoliti sebi da im se gaze temeljna politička prava, što pravo demokratskog izbora legitimnih političkih predstavnika svakako jest. Postoji niz scenarija, ja sada naravno nemam potrebu upuštati u špekulaciju, mogu učiniti ovo, ono kad dođe vrijeme, od toga pustit ćemo ih i nek donesu odluku. Uglavnom, izbor će biti jako težak, jako važno zasjedanje, vjerovatno će to biti najvažniji ono hrvatski politički skup u postratnoj Bosni i Hercegovini. Ja imam vrlo, zapravo, velika očekivanja. Jurice, hvala vam mnogo. Nadamo se najboljem mogućem scenariju. Još jednom hvala i pozdrav iz Banja Luke, Mostaru. Hvala vam na pozivu i zadovoljstvo mi je sudjelovati u vašem programu. Hvala još jednom.